Pozdrav studija Glas Amerike u Vašingtonu, ja sam Jevica Puljić. U posebnom prilogu govorimo o konferenciji o klimatskim promjenama koja se održava u Kopenhagenu. Ušli smo u njen drugi tjedan. Razlika još uvijek ima. Nastoje se političari dogovoriti uz pomoć stručnjaka što i kako. A razlike će se morati vjerojatno malo smanjiti prije što svjetski čelnici dođu na sami kraj ovoga skupa, dakle u petak krajem ovoga tjedna. Pregovarači u Kopenhagenu pokušavaju nadići razilaženje i dogovoriti održiv, prihvatljiv sporazum za nošenje s klimatskim promjenama. Konferencija je krajem tjedna dobila zamah nakon što su čelnici Europske unije na sastanku u Briselu objavili izdvajanje znatnih sredstava za usporavanje globalnog zatopljenja. Britanski premijer Gordon Brown i francuski predsjednik Nicolas Sarkozy izjavili su da će njihove zemlje predvoditi te akcije. Danas mogu objaviti s predsjednikom Sarkozijem da će Britanija i Francuska izdvojiti u posebni fond najmanje 1,5 milijardi funti tijekom sljedeće 3 godine. To je više od 2 milijarde dolara iz Londona i Pariza. Europska unija u cjelini izdvojit će preko 10 milijardi dolara u sljedeće 3 godine. Taj novac pomoći će siromašnim zemljama u primjeni mjera za borbu s globalnim zatopljenjem. Ovakve odluke Europske unije pozdravljene su na skupu u Kopenhagenu, a glavni čovjek Ujedinjenih naroda za klimatske promjene, Ivo de Beer, rekao je da se radi o važnom koraku naprijed. Vrlo je ohrabrujuće da se Europa dogovorila oko svote koju je voljna dati za kratkoročno financiranje. Smanjenje ispuštanja stakleničkih plinova u atmosferu još je jedno važno pitanje za pregovarače. Ovi plinovi smatraju se odgovornima za globalni rast temperatura. U nacrtu dokumenta s konferencije svijet se poziva da smanji emisiju navedenih plinova za 50% do 2050. godine u odnosu na razinu iz 1990. s tim da industrializirane zemlje preuzmu vodeću ulogu. Sjedinjene Države su predložile svoje smanjenje emisije stakleničkih plinova za 17% do 2020. ali u odnosu na razinu iz 2005. godine. To, kažu ekolozi, nije ni približno dovoljno. Dame Maglan, čelnik je kampanje za klimatske promjene pri organizaciji Greenpeace. Vjerujemo da predsjednik Obama treba doći u Kopenhagen i objaviti da će donijeti političke odluke u skladu sa znanošću. Od njega se očekuje značajno smanjenje emisije stakleničkih plinova i značajna sredstva koja će odgovoriti na potrebe svijeta u razvoju i koji se trenutno nosi s posljedicama klimatskih promjena. Se predsjednik Obama 18. ovog mjeseca nađe s nekih stotinjak svjetskih čelnika na kraju konferencije u Kopenhagenu, zasigurno će biti sučeljen s pritiskom da se postigne dogovor.